Riječki festival znanosti je 10 riječkih proljeća. Riječki festival znanosti su ljudi. Festival znanosti je u ovih proteklih 10 godina uhvatio izuzetno duboke korijene u našem gradu. U pravom smislu riječi možemo reći da Riječani i festival znanosti su na istom tragu, dakle na najbolji mogući način ostvaruju svrhu festivala, a to je popularizacija znanosti na jedan jednostavan, atraktivan i zanimljiv način. Festival znanosti je proljeće, radoznalost u nama i mladost u duhu. Sa svim onim što je do sad napravljeno vezano za promociju znanosti u Rijeci možemo biti itekako zadovoljni, a činjenica je da je po mojem ocjeni to je jedan događaj koja su vezana uz festival znanosti su jedan od najintenzivnijih festivala znanosti u odnosu na sve ostale hrvatske gradove. Ja se ovom prilikom zahvaljujem svim sudionicima, svim organizatorima i kolegama, prije svega kolegicama iz Zlatnog reza koje organiziraju festival znanosti, što su tu manifestaciju doveli do te razine. Riječki festival znanosti je civilna misija sveučilišta. Ono što je vrijedno istaći jeste da se festival znanosti obraća, i to je njegova specifičnost, obraća se svim društvenim slojevima i svim skupinama ljudi, svih životnih dobi, od vrtićke dobi do umirovljenika, što je izuzetno značajno jer zapravo tim se putem podiže svijest cijelog društva o značenju znanosti za razvoj društva i za njegov napredak. Festival. Znanosti. Ajmo.